Jedan od najdugovječnijih riječkih demo festivala ponovno će okupiti ljubitelje žestoke svirke u kultnom Palahu. Ovogodišnji Re-Rock bit će posvećen borbi protiv nasilja. Imamo slogan Mi smo alternativa nasilju zbog toga što smo svjesni da u našem društvu često ljudi koji su drugačiji, koji na neki način odskaču, postaju žrtva nasilja, postaju žrtve diskriminacije. Često se susrećemo s ljudima koji baš zato što malo odskaču su žrtve nasilja. Da li je to vršnjačko nasilje, da li je to diskriminacija na poslu. Tako da smo se ujedinili ovu jednu neobičnu suradnju. Neobična suradnja iznjedrila je tiskanje kalendara koji će se prodavati po 30 kuna, a cjelokupni prihod ide udruzi koja dnevno dobiva 3 do 4 nove žrtve nasilja. Želimo nešto potaknuti u ovom društvu jer u zadnje vrijeme vidimo dosta i napada i ksenofobije i netolerancije i raznih drugih gluposti koje se u ovom gradu ne bi trebale događati. Ono što se smije događati je konvencija Rijeka Tattoo Expo od 11. do 13. prosinca, koja će također biti u znaku alternative nasilju. Konačno, 4., 5. i 12. prosinca rezervirani su za Re-Rock. 3 dana, 6 natjecateljskih bendova, svaki dan po jedan gost. Zadnji dan festivala, dakle 12.12. 3 prvoplasirana benda sviraju ponovno u Palahu zajedno sa zaista jakim svjetskim imenom Seven Dead Spells, inače bend iz Hrvatske, za koji puno ljudi ne zna, ali to je bend koji vani puni ne samo dvorane, nego i stadione. Kao i prethodnih godina, udruga Re-Rock nudi bendovima s područja Primorsko-goranske i Istarske županije mogućnost predstavljanja na festivalu. Prijave su otvorene do 19. studenog, a bendovi se mogu prijaviti na internet stranici udruge.